aktivnosti na vizualnim glazbi u Teta Sveti Juraj pod vodstvom profesorice glazbe Ivane Mačkov, pa s obzirom da se nakon njih ne stječe, ali evo jedan sredstav za njihovu izvršenju. Napokon sloboda. Ove dvije riječi kojima je svoj likovni rad prije dvije godine nazvao autorica slike gospođa Maja Pavlović, slikajući bijelu golubicu kako povjeće u slobodu ispred stiliziranog hrvatskog grba, sadržavaju sve strepnje i nadanja, sva iščekivanja i proživljavanja koja su prošli hrvatski generali prilikom suđenja u Haagu. No ne samo oni, nego njihove obitelji, njihovi prijatelji, sugrađani, ali i svi domoljubi i cijeli hrvatski narod. Kada je nakon prvotne zastrašujuće osuđujuće presude, dana 16.11.2012. godine napokon izrečena oslobađajuća presuda hrvatskim generalima, našem sugrađaninu heroju Domovinskog rata Mladenu Markaču i generalu Anti Gotovini, to je naravno značilo slobodu za njih osobno, ali to je bio značajan događaj za hrvatsku državu i cijeli hrvatski narod. Skinuta je stigma sa vojno-redarstvenih operacija iz Domovinskog rata, odvrćena je legitimnost oslobađanja okupiranih hrvatskih područja i pravo Hrvatske da se brani i obrani i vojnim sredstvima. Cijeneći važnost toga događaja, sa željom da se očuva sjećanje na taj važan datum, grupa poštovatelja, prijatelja i sugrađana generala Mladena Markača pokrenula je prije 5 godina kulturnu manifestaciju likovne radionice Peske Ali Đurđeva sa svečanom priredom pozdravljena svojemu generalu, upravo u Đurđevcu, u kvartu Peski, gdje je general Markač rođen i proveo djetinjstvo i mladost i gdje se rado vraća i svraća. No, nažalost, danas Mladen nije s nama. Naime, ove godine, koliko znamo, po prvi puta odvija se upravo u isto vrijeme svečanost obilježavanja ove značajne obljetnice na državnom nivou i prirodno je logično da general Markač u svoje suborce na tom obilježavanju. Mi pak nismo imali saznanja o toj koliziji, a kad smo doznali više nije bilo moguće mijenjati termin. Naše svečanosti jer su pozivnice već bile odazvane. No kako god bilo, mi ćemo našu svečanost održati kako smo predvidjeli, a u nadolazećim godinama svakako voditi računa da se to poklapanje ne dogodi. Da bi današnju svečanost održali kako smo i zamislili, zaslužni su mnogi, prije svega naši pokrovitelji. Pa mi je čast i zadovoljstvo prije svega pozdraviti pokrovitelja današnje manifestacije, pozdraviti na svojemu generalu. U ime grada Đurđevca s nama je gradonačelnik profesor Hrvoje Janić. Ispred Koprivničko-križevačke županije sa nama je izaslanica župana Koprivničko-križevačke županije gospodina Darka Korena, dopredsjednica županijske skupštine i članica odbora za ravnopravnost spolova Hrvatskog sabora, gospođa Verica Lukić. Naš visoki pokrovitelj je Ministarstvo hrvatskih branitelja Republike Hrvatske, no gospodin ministar Tomo Med poslao je pismo isprike jer će nazočiti ove obilježavanje ove obljetnice upravo na državnoj razini u Zagrebu. To svakako mislim da zaslužuje jedan pljesak za svoje pokrovitelje. Posebno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti naše drage goste. U ime gospodina Bože Galića, župana Vukovarsko-srijemske županije, sa nama je njegov izaslanik i zamjenik župana gospodin Josip Dabro. Srdačno pozdravljam i uvijek nam drage goste, župnika župe Svetog Jurija, veličastnog Marka Raca, vikara župe Vidovec i našeg bivšeg župnog vikara, veličanstvom Marijana Kovačića. Posebno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti i našeg Đurđevčana, prijatelja našeg Mladena, predsjednika uprave Hrvatskih šuma, gospodina Krunoslava Jakovića. Dakako pozdravljam i predsjednicu mjesnog odbora Peski Đurđevac, gospođu Ljudicu Cesta. Također pozdravljam sve predstavnike gospodarskog, političkog, kulturnog, društvenog života, predstavnike donatora i sponzora, predstavnike medija koji nas uvijek prate i promoviraju naš rad, predstavnike udruga su organizatora ove svečanosti kao i sve izvođače programa. Naravno mi je zadovoljstvo pozdraviti sve prijatelje likovne stvaratelje
stvaratelje koji su na dan neovisnosti 8. listopada stvarali ove likovne radove koje danas prezentiramo, kao i stručnog umjetničkog voditelja likovne radionice, profesora Franju Polovića. Naravno, pozdravljam i sve vas nazočne koji ste se odazvali ovoj svečanosti u ovako velikom broju. Vidimo da svake godine da nam je dom premali, ali ja uvijek radim gdje nije drugina mjesta, nije ni kuća tijesna. Pa se nadam da će evo tako biti i ovoj godini. Molim vas za strpljenje i... Iako smo i ovaj put predvidjeli dosta govornika u organizaciji ovih svečanosti, vodili smo se mišlju da uz obilježavanje ovoga važnog datuma novije hrvatske povijesti prije svega njegujemo tradiciju, kulturu, običaje da promoviramo rad udruga i pojedinaca, a ovaj grad i Podravina su prebogati takvim aktivnostima. Tako ćemo i ovaj put red govora, red kulturno-umjetničkog programa. S obzirom da sam ja već prilično govorio, sada molim članove tamburaške sekcije Kuda Petar Preradović iz Đurđica da nam izvedu svoju prvu točku programa. Molim da ih ohrabrimo. Pozivam predsjednici vjesnog odbora Pejski, gospođu Ljubicu Cesar, da nam se prigodno obrata. Poštovani gosti, dozvolite mi da vas pozdravim u ime organizatora i domaćine ove priredbe, Udruge Pejski Art, te su organizatora mjesnog odbora Pejski, Udruge žena Pejski, te ostalih kreativnih pojedinaca bloka Pejski i grada Đurđevca. Pozdravljam drage nam goste, zamjenika župana Vukovarsko-srijemske županije i izaslanika župana gospodina Josipa Daru, gradonačelnika grada Đurđevca Hrvoja Jančija, ime županije sama je potpredsjednica županijske skupštine gospođa Verica Rupčić, pa ujedno i nju pozdravljamo. Drago nam je da se našem pozivu odazvao i župnik Marko Rac,
i kapelan Župe Vidovec i naš bivši kapelan Marijan Kovačić. S nama je i predsjednik uprave Hrvatskih šuma Krunoslav Jakupčić i drago nam je da ga vidimo u našoj sredini. Poseban pozdrav upućen je počasnom građaninu Županije i grada Đurđevca, našem sumještaninu i prijatelju, heroju Domovinskog rata, generalu Mladenu Markaču, koji je, nažalost, zbog ranije preuzetih obaveza, spriječen prisustvovati ovoj današnjoj priredbi. Slikarima koji su sudjelovali na ovogodišnjoj petoj paletnoj likovnoj radionici, kada su i nastala ova djela u kojima danas svi možemo uživati, predstavnicima društvenog, političkog i kulturnog života u gradu Đurđevcu, predstavnicima medija, te svima vama odunatičnima. Koristim priliku da zahvalim pokroviteljima ove izložbe, a to su Ministarstvo hrvatskih branitelja Republike Hrvatske, Koprivničko-križevačka županija i grad Đurđevac, donatorima i sponzorima, kao i ostalim sudionicima koji su učinili sve što je bilo potrebno da se realizira ovaj projekt. 16. studeni 2012. godine je dan kada je po mišljenju mnogih konačno završio domovinski obrambeni rat. Ovom priredbom želimo obilježiti značajan dan novije hrvatske povijesti i odati priznanje svim braniteljima, a posebno generalima Mladenu Markaču i Anti Gotovini, koji su našu domovinu Hrvatsku branili i obranili u domovinskom ratu, ali i pred Haškim sudom dokazali da je Republika Hrvatska vodila obrambeni rat. Hvala svima koji će sudjelovati u današnjem programu, kao i onima koji su nam na bilo koji način pomogli kod provedbe projekta. Dobro nam došli i uživajte u programu koji slijedi. A u programu slijedi opet put Petar Preradović. Ali ne tamburač, nego vokalna sekcija Katarina. Naime, kulturno vijećničko društvo Petar Preradović njeguje tradiciju i običaj ne samo podravnički, nego i cijeli hrvatski dio je kroz mnoge sekcije. Najmlađa sekcija, kuda, ali dakako po stažu djelovanja, je i vokalni sastav Katarina. Oh.
svih sekcija KUD-a, gospodina Ivana Benka, pomolim i na njega jedan. Kao što rekao, ovdje danas odajemo počast našem prijatelju i čovjeku, generalu i heroju, koji je svojim sportskim nastupima prošao cijeli svijet, a u Domovinskom ratu pronio slobodu cijelu Hrvatsku. Osim našega Mladena, čiji doprinos u ratu, ali u vrijeme nakon njega, najviše prilikom suđenja u Hagu je nemjerljiv, svoj doprinos hrvatskoj slobodi dali su mnogi hrvatski branitelji. Jedan od njih je i Mladenov prijatelj, a naš Đurđevčan, gospodin Krunoslav Jakupčić, današnji predsjednik uprave Hrvatskih šuma. Ja ga molim da nam on predoči kako je on proživljavao davne iščekivanja presude iz Haga i možda koji sad su iz prijatelja, ja ne sam Mladen. Poštovani načelniče, poštovani izaslanici, odnosno zamjeniče župana Galića, poštovana izaslanice Jelica Lupčić, cijenjeni branitelji, dragi Đurđevčanke i Đurđevčani, srdačno vas pozdravljam, zahvaljujem se gospodinu Franji Nehočki, predsjednik udruge, na pozivu. Evo, sa par riječi ću sjetiti se tih dana. Inače, u svakodnevnoj komunikaciji na poslu, koga imam i previše, ističem odakle sam i tko mi je prijatelj. Ne ističem to zato da se ne prijatelj, nego naprijed njega. Sjećam se tih dana, dakle, tih 5 godina. Dakle, prvo je objavljena vijest kako ja sam roditelj 4 djece, onda obično u takvim momentima i suze krenu, pa onda se sakrijemo od djece, baš da vas ne gledaju zašto mi to plaćam. I drugo, pohitao sam na aerodrom, bila je velika gužva, koji su dolazili iz čitave Hrvatske, koji su bile zatečene ulice. Ali, evo, moja šum kolegica Marijanka, tu je Branko Cestar, su me, kako se kaže, prešvercali na pistu, tako da sam pozdravio našeg junaka, generala, evo, Mladena, i to mi je ostalo u ovako neizbrisivom sjećanju. Vjerojatno ću biti s Mladenom oko 10 dana, imamo neke poslove za obavi. Ništa drugo nego ću mu premisti kako je večeras. Evo, hvala i. Hvala gospodine Jakupčiću na skromnosti, a nadam na riječima i njegove skromnosti, a nadam se ovo što će preniti generalu Mladenu da neće biti loši. Iako naš Mladen živi podalje od svoga rodnoga grada, Đurđevca i Podravine, u vrijeme svoje mladosti, kada je kao vrhunski sportaš putovao cijelim svijetom, uvijek se ponosio svojim podravskim porijeklom i svojim kajkavskim govorom, koji su govorile generacije Podravaca. Danas, nažalost, taj govor prolazi mnoge promjene, gube se starinske domaće riječi i izrazi. Stoga su vrlo važni oni koji njeguju baštinu podravskog kraja i podravskog kajkavskog govora, a tu je jedan od nenadmašnjih, svakako vjeruju već vama svima dobro poznati, Matija Vukeličić. On je danas pripremio set svojih pjesama iz zbirke Vladimira Mihaleka, našeg Đurđevačkog pjesma. Matija, izvoli. Hvala. Hvala Bog. Jer u mene, pajdašice, pešti mali pajdaši, se me nije čuti po petku, svate, veselje, pa je da šio mužog dok zrlo od te strenjera. Ampak, arija stara, mlade zamara, ti rože kak biki, dok štrajer noža lezne. Gladim kurjak dok bi dam toj blezne. A ja se ženem po petke kak veca sprošćenja. Poštivanja, lepe reči ljudskoga poštenja. O, se žele svatov,
Danco, lepi vekel, dok izdavičar naš ne bi izažno bi posekel. Da su mi vezdar čurke, bocke, žganica, jezero špelanci, ma tri dnevo veselica. Je, istino se kome rati bora, denes čovjek na svate, kak drevo vkočen. Jedno večer kome zbura, sedi, gledi, e budi kak begrijeva fura. Domujem, nuka i troši, čas krađen, s popenkom i stanci do groba svađen. Ha, za čovjeka više ne je ni kutica vina. Pak vam postekli kak šumska zverina. Mobitelce samo gnete, žmiče, tiše, kak adolescenec na frutrane prišće. Za njega neso veselje, svati i tanci. Za njega so galge, verige i lanci. Za njega je ribeš, preša, reciklaža. Pa najbolj zgažen, brez raka, za malo si laža. Šnim, kaco, naj se boga veselje, pritegni šarafa, naj se skisa, kak je zelje. Hvala. Budite mi veseli, zdravi i džeđerni. I nek se nalekčuje naš dragi, topli, lepi, domaći, đuđevečki gaj! Živjeli! Matija uvijek živopisao pa tako je bilo i danas. I u vrijeme Domovinskog rata i tijekom boravka drugih 7 godina naših generala u zatvoru u Hagu, vjera je bila velika oaza utjehe, nade, prikupljanje snage i hrabrosti za sve. Naša župa je dala veliku podršku našim generalima prije donošenja oslobađajuće presude i sjećamo se ono transparenta na župnom uredu. Sa nama je naš sadašnji župnik, veličasni Marko Rac, pa ja molim i njega da nam uputi. Poštovani gradonačelniče, poštovani izaslanici, braće i sestre, dragi gosti, ipak posebni pozdrav našoj Franji i organizatorima u jednoj zahvalnosti, zahvali što danas po peti puta možemo reći zbilja od srca Bogu hvala najprije za ono što se dogodilo prije 5 godina, dakle, to je konačno pobjedila istina i pravda. Ono što smo mi jasno i znali odmah u početku, to je zvlačena ljaga ne samo naših generala, nego čitavog našeg hrvatskog naroda. Evo njemu u prvom redu hvala. Uvijek se rado sjetim onoga trenutka kada su naši generali, to sam već i govorio, pohrlili nakon što su stigli, dakle što su došli na aerodrom, najprije su otišli u Zagrebačku katedralu, sjetimo se, tamo su kleknuli kod groba našega blaženika, simbola također mučeništva čitavog našeg hrvatskog naroda. I na taj način su dali poruku svima nama ko je uvijek bio s nama i ko nas je pratio u povijesti naše domovine i nekako u svim našim obrambama, u svim našim nastojanjima da izborimo i postignemo slobodu. Evo jasno da to govorimo dok danas obilježavamo ovaj važan dan, pobjedu istine, pobjedu pravde, da sve nas također obvezuje da nastojimo čuvati i istinu, i pravdu, i slobodu, i sve one vrijednosti koje su nam naši generali i naši hrvatski branitelji namrli, to su nam ostavili u baštinu. Evo ja vjerujem da ćemo to činiti, a ovaj trenutak, dakle, u godini kada se sastanemo, neka nam svima zbilja bude dobar poticaj i neka nam uvijek bude nekako dano na razmišljanje sve ono što bi trebali svakoga dana
kao braća i sestre, kao prijatelji, kao jednostavno ljudi čuvati i širiti. Evo još jedan put, hvala svima. Hvala župniku veličasnom Marku koji evo, uvijek se lijepo odazove i uvijek lijepim riječima nas počasti. A kako je on svestran i uključen ne samo vjerski nego i kulturni život grada, djeluje sa svojim prijateljima u Kjetu Sveti Juraj, njih ste već čuli, a sad kad pozivam njega i ostale iz Kjeta, da nam pokažu i prezentiraju što je osnovnaljujući kako djeluju. Njihova mentorica i voditeljica, rekli smo profesorica glazbe, Ivana. Oh,
Divan je pogled na bajno lice, divan je pogled na bajno lice. Ja sam junak iz doline, istera me podravine, mene moja majka zvala, dođi sine. Ja sam junak iz doline, istera me podravine, mene moja majka zvala, dođi sine. Ostavljam oca, ostavljam majku, ostavljam oca, ostavljam majku, ostavljam sve najmilije, za ki moje srce gine, za ki moje srce gine i umire. Ostavljam sve najmilije, za ki moje srce gine, za ki moje srce gine i umire. Ostavljam selo, ostavljam znance, ostavljam selo, ostavljam znance. Ostavljam sve one nade, što mi moja mala dade, što mi moja mala dade, na rastanku. Ostavljam sve one nade, što mi moja mala dade, što mi moja mala dade, na časni Marko, kad su sa aerodroma otišli u katedralu, pomoliti se Bogu, tako su evo i večeras, upravo u ovo vrijeme, na istom mjestu, general Markač, general Gotovina, zajedno sa Vjetljivanim vrhom, u ovo vrijeme također obilježavaju, znači, ovu značajnu obljetnicu, koju mi obilježavamo od prve godine, a evo zvanični državni vrh je shvatio da je to vrlo važan datum, pa su se i oni potrudili organizirati takvu svečanost. Nositelj organizacije obilježavanja ove obljetnice ovdje, izricanja oslobađajuće presude hrvatskim generalima je udruga Pejski Art Đurđevac u suorganizaciju mjesnog odbora Pejski, turističke zajednice grada Đurđevca, udruge žena Pejski i udruge udomitelja djece osmih i drugih. A već drugu godinu za redom priređujemo je pod visokim pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja Hrvatske i gospodina ministra Tome Medveda. Kao što sam napomenuo na početku, a i sada malo prije, ministar se ispričao, pozdravlja sve ovdje nazočne i želim nam svima zajedno puno svega dobroga, uspješne rade, buduće, a za njega i Ministarstvo hrvatskih branitelja još jedan novi pjesak. Već od prve godine s nama su kao pokrovitelji naša Koprivničko-križevačka županija. U zahvale za podršku i pomoć pozivam sada ime županije i zaslanicu župana gospodina Darka Korena i zamjenicu županijske skupštine gospođu Veljice Lučić. Hvala lijepo gospodinu predsjedniku. Lijepi pozdrav, evo
čast mi je zadovoljstvo večeras biti ovdje s vama, naravno u ulozi kao što ste mi najavili iz sastavnice Koprivničkog križevačkog župana Darka Korina. Pozdravljam vas naravno u njegovo ime i u ime županijske skupštine čiju časnu ulogu potpredsjednice obnašam u ovom mandatu. Ali prije svega pozdravljam vas kao Pešćanka jer se osjećam Pešćankom. Ovdje jako dugo živim, pa nadam se da sam dobila i pešćansko državljanstvo, iako mi je tim potvrđen na vama što je ovih dana. Drago mi je evo što upravo je moj kvart taj koji na ovako poseban način obilježava ovaj dan. Jer ovo je veliki dan za sve nas, veliki dan za našu domovinu Hrvatsku. I reč ova posebnost koju mi na Peskima njegujemo kroz ovih 5 godina govori u prilog tome da posebno cijenimo našega generala Markača, našega Peščana, čovjeka koji je jako puno dao i napravio ne samo u Domovinskom ratu, nego i poslije kroz svu agoniju koju je prošao kao 7-godišnji nepravedno osuđen zatočenik i na kraju epilog ova oslobađajuća presuda koja je za sve nas posebno značajna. Ja evo koristim priliku i zahvaljujem organizatorima, prije svega inicijatorima koji su pokrenuli ovu aktivnost, ovo obilježavanje hvale vrijedno. Naravno, našoj udruzi Peski Art, isto tako našem mjesnom odboru, udrugama koje su sudjelovale u organizaciji, kako one likovne radionice gdje su nastale ovi prethodni radovi, tako naravno evo i ovog događanja, ove izložbe večeras. Zahvaljujem naravno i umjetnicama i umjetnicima koji su dali svoj doprinos evo kroz sve ove godine, a posebice naravno ove godine na likovnoj radionici koja je bila 8. listopada ovdje u ovom domu. Ovi prekrasni radovi koji su nastali na toj radionici bit će poklonjeni Vukovarskoj bolnici. To je mjesto posebnog pijeteta i mislim da nas sve zajedno koje smo večeras ovdje ispunjava posebno i radošću i ponosom, ali naravno prije svega velikim poštovanjem. Meni je drago naravno što je s nama ovdje večeras zamjenik župana Vukovarsko-srijemskog i vjerujem da će i on podijeliti s nama radost ovog večerašnjeg lijepog događaja, ali da će i prenijeti barem dijelik ove atmosfere u grad heroji Vukovar. Ovo su i posebno teški dani za sve nas, a posebno naravno za grad Vukovar za Vukovarsko. Evo, ja vam želim da se večeras ovdje lijepo osjećate, iako je prilično toplo, kao što je Franjo rekao. Zahvaljujem naravno i svim koji su svako na svoj način, dakle svim našim umjetnicima, evo našim Katarinama, ovim prekrasnim malcima, naravno našem opetu Sveti Juraj, svima koji večeras oplemenjuju ovaj prostor svojim doprinosom u glazbenom prije svega izričaju. Naravno i posebno zahvaljujem našem Matiji koji evo njeguje naš bajkalski izričaj jer i moje nekako poslanje držim da svakdje trebamo širiti upravo taj dio da moramo čuvati svoju tradiciju, svoju kulturu, a prije svega svoj jezik. Hrvatski jezik, a onda naravno i naša narječja, a tu je naravno evo najvažniji za nas ovdje na Lijepi, koji je večni kraj. Zahvaljujem vam na ovako lijepom odazivu, želim da se lijepo osjećate i želim vam svima svako dobro. Zahvaljujem gospođi Verici, a sad idemo dalje sa programom. Vi još znate da mi u naš program uvijek nastavimo uključiti što više mladih koji su budućnost naše domovine. Ovaj puta imamo goste iz osnovne škole Grgura Karovčana i Đurđevca. Učenici su to svi redom drugog D razreda koji djeluju u lutkarskoj grupi koju vodi učiteljica gospođa Marijana Kralj, a ovaj puta oni neće izvoditi lutkarsku, već dramsku priredbu od zemlje do kruha. Pozdravimo ih pjeskom i poslušajmo. Snap up.
plava šaljem toplinu, da klasje raste u plavu visinu. Svjetlost jasan koja gori, da pšenica još brže zori. Piše šuštavo ime moje, maljivo vršim zadaće svoje. Kapi moje sipe liju, a žena i zrna piju. Kad pšenica sazre zgusti, u polje se mene pusti. Ovršim je za par dana, pa ostane slama sama. Pun pšenice do silosa pjevam cesta moj ponusa. A u mene kada dođe sva je vlaga brzo prođe. Osušim je i uredim, zato svima puno vrijedim. Mlina zovu stari naši, mene mlika sve se praži. Brašno crno, metko bijelo, oštro kružno zagra celo. Brašno stigne i do mene, prosijem da mjesit krene. Vodu kvasac u njeg stavim, razne vrste kruha pravim. I pecivo slano slatko, jeo bi ih stvarno slatko. Mene jedeš svakog dana, osnovna sam svima hrana. Od mog zrna do tvog stola, godine je prošlo pola. Puno rada, znoja muke, dok ne dođem u tvoje ruke. Stok me primi kao dar i prenesi na oltar. Da hvali se Bogu svome, što te dnevno hrani mnome. Ja ipak pogrešimo da su oni junaci večera. Kao što smo rekli, u program nastojimo uvrstiti što više mladih, pa nam slijedi ponovni nastup najmlađe sekcije Kuda, po tome su one mlade. Kuda Petar Pedalić, sastava Katarine. A one djeluju, mislim, oko dvije godine, a njihov voditelj, kao što smo rekli, je Ivan Benko, a tu je negdje među svima i predsjednik kulturno-umjetničkog društva, gospodin Đuro Bogovčan, pa iza njih, iza njega, iza sve u Kudu, jedan veliki pljesak. Yeah.
kao što je već rečeno i većina vas već zna da je projekt obilježavanja ove obljetnice započelo zapravo na dan neovisnosti 8. listopada prikovanom radionicom Peski art i Đurđevac. Tada smo radili slike koje ovdje danas izlažemo, a s obzirom na karakter i namjenu likovne radionice, primarni cilj pozivanja sudionika likovne radionice je poznavati likovne stvaratelje prije svega kvalitetnih ljudskih vrijednosti. Poštujemo dakako i umjetničke dosege sudionika, te i ove godine rad umjetnika pratio i s njima se 8. listopada družio političar umjetnosti profesor Franjo Horvat, koji je napisao i predgovor katalogu za ovu izložbu, pa ga pozivam da nam kaže svoje dojmove i da nam kaže što smo to i kako radili stvarajući ovaj likovni radionice. Dobro večer, moj pozdrav svima i moje čestitke udruzi Peski art, na čelu koja stoji ovako agilna osoba, Franjo Mihočka. Nije mala stvar u kontinuitetu već 5 godina organizirati, održati ovakvu likovnu radionicu, prvenstveno držati svoju udrugu koja postiže velika priznanja na razini države, pa je ovih dana su pripadnici te udruge zastupljeni svojim slikarskim radovima u Karlovcu na izložbi koju organizira Hrvatski sabor kulture. A 5 godinu već ovdje otvaraju vrata slikarske i kiparske radionice gostima iz županija Sjeverne Hrvatske i ove godine je to 9 županija. Ako znamo da osim naivne umjetnosti u Hrvatskoj nemamo institucije koje bi se bavile amaterskom likovnom umjetnošću, onda su ovakvi nastupi, ovakve radionice koje obuhvaćaju jedan velik prostor Hrvatske važne da nam otkriju kako je stanje u likovnom amaterizmu danas u Hrvatskoj. Ovdje imamo slučaj, dakle, umjetnika kojima je Bog dao likovni talent, koji su oni pokazali najprije za svoju dušu, a onda išli na skupne i samostalne izložbe da to pokažu nama i da to bogatstvo ne čuvaju za sebe, nego da to dijele s nama. Sada kad pogledamo iz tih 9 sjevernih županija Hrvatske, taj likovni amaterizam, onda prvo se nameće dojam velike vitalnosti te amaterske umjetnosti. Ona je živa, ona ima stalni podmladak i ona je bogata u svojoj raznolikosti. I ovdje kad pogledate na zidovima, ovdje što je izloženo, a dominiraju slikarski radovi uz jedan keramičarski i 2 kiparska i 1 fotografski, onda ćete vidjeti na razini teme ta raznolikost, na razini tehnika slikarskih raznolikost, na razini stila raznolikost i naravno na razini umjetničkih dosega raznolikost. Pa sada na razini tematske raznolikosti i sami ćete uočiti da po brojnosti dominiraju pejzaži. To je dakle ono što slikari amateri najčešće slikaju. Na drugom mjestu ovdje po brojnosti bi došle mrtve prirode, naročito sa motivima cvijeća, ali ćete onda vidjeti i ove animalističke motive, kao što su nekakvi začutilac neizbježni pljevci, ali i lovački, dakle jeleni. Naravno, tu ćete naći i nešto portreta,
Dakle, jedna opet velika raznolikost. Kada je u pitanju tehnička raznolikost, onda dominiraju apsolutno ulja na platnu, akril na platnu, ali ćete naći i akvarele, od kojih, evo, ovaj u sredini je dominantan za ovogodišnju izložbu, jer prikazuje Vukovarski križ s elementima Vukovara i podatornja u pozadini, a autor je tko drugi nego sam predsjednik udruge, dakle on koji zna što treba u ovom momentu i naslikati. Ali imamo i drugih akvarela ovdje, imamo prekrasnih pastela, dakle opet jedno bogatstvo. I onda imate stilsku raznolikost gdje dominira taj postimpresionistički realizam koji je karakterističan naročito za pejzaže. Naša podravska naiva, naravno, koja nas predstavlja, ali onda imate i razne iskorake u druge stilove, od ekspresionizma do nadrealizma i hiperrealizma. Polu abstrakcije i ove godine smo dobili i čistu abstrakciju. E sada ono posljednje, umjetnički dosezi, ta raznolikost. E sada tu imate od početničkih radova do onih osrednjih i do onih vrhunskih. Nastali smo da ovih prvih bude što manje, dominiraju ovi srednji, dakle nekakva umjetnička sredina, ali imate i nekoliko onih vrhunskih koji su odskočili gore. I sada, naravno, da se postavlja pitanje umjetničke vrijednosti radova koji nisu dijela akademaca. Vidite, otpor svih galerija da prime amaterske radove je strašan. Samo su naivci izborili se da njihove slike idu u državne galerije i da imaju i posebne galerije za taj likovni izraz. Inače, galerije primaju samo akademice. Ti akademici obično gledaju na ovo slikarstvo s visine, jel? Smatrajući da to nisu bog zna kakovi dosezi. Ali vidite, to su radovi, to su slike običnih ljudi koji su samoobrazovani u likovnom smislu, dakle nisu prošli posebnu edukaciju i koji radeći stječu iskustva i na ovakvim likovnim radionicama samo obrazuju sebe. Dvije su velike stvari važne pri tome. Da usrećuju samoga sebe kad slikaju i da usrećuju nas kad gledamo te slike. Jer te slike nisu reprodukcija viđene stvarnosti, nego su prerađene kroz osjećaj umjetnika. I upravo koliko više pojedinac na slici da akcenat na svoj osjećaj, a manje na viđeno, postigao je veći umjetnički rang. Pa evo, onima koji su slikali i ovdje nas usrećili ovom ljepotom, danas ja čestitam, a vama koji ćete to gledati, želim da se time isto obogatite. Hvala lijepo. Na ovako detaljnom i iscrpnom predučavanju naših radova. A sada ću reći ovako, danas kada slobodno obilježavamo važan datum ovdje hrvatske povijesti, već je rečeno danas da je za nas u Đurđevcu datum bio samo potvrda onoga što je većina znala i vjerovala. A to je da je naš mladi nepravedno i nevino optužen. Grad Đurđevac je tek
tako još 1996. godine donio odluku da se Mladena Bog proglasi i građaninom njegovog grada. A imenovanje ovoga društvenog doma svojim imenom još u vrijeme kad je on bio u Hagu bila je samo potvrda toga vjerovanja. Danas grad Budjevan više slobodno u slobodnoj domovini i gradi bolju budućnost pod vodstvom mladih snaga, ali je i nadalje ponosan na svoju prošlost, svoju tradiciju, pa tako i doprinos svojih građana, hrvatskih branitelja i posebno svojega građanina, generala Mladena Markača, hrvatske slobode. Te svojim redovitim pokroviteljstvom i financijskom pomoći svesrdno podržava ovo što radimo kako bismo dostojno obilježili ove značajne datume mnoge hrvatske povijesti. Stoga pozivam gradonačelnika grada Đurđevca, gospodina profesora Hrvoja Jančija, da nam se prigodno obrati i da na neki način ovu izložbu proglasi otvorenom. Poštovani uzvanice, dragi ljudi, mogu reći da mi je jako drago što vam se mogu obratiti povodom ovog višestruko lijepog događaja. Prvi razlog je naravno peta obljetnica oslobađajuće presude našim generalima, našem Mladenu, rođenom Đurđevčanu, počasnom građaninu grada, na kojega smo svi zajedno ovdje jako ponosni. Drugi razlog je ovdje oko vas izložen nakon radionice i nakon izložbe Pejski art i Đurđevac. Kao i uvijek do sada, ova umjetnička djela bit će donirana nekoj prigodnoj ustanovi. Ove godine je to opća županijska bolnica Vukovar i bolnica hrvatskih veterana, što nam je evo u ove dane posebno drago. Treći razlog je onaj koji nam je pravi jako lijepo najavio u uvodnom dijelu, je prezentacija kulture i tradicije. Ja mislim da imamo mi jako puno toga za pokazati, ja to više neću duljiti, ali ću iskoristiti ovu priliku da dužim Franju, sve ostale organizatore i sudionike ovoga da nastavimo sa ovom jako lijepom tradicijom, a na gradu će onda biti da to isprati i dalje. Lijepo. Što se mene tiče, mogu reći da nama snage neće ponestati, a onda evo, kao što je gradonačelnik obećao, bit će vjerojatno i slijedi nam ponovni nastup tamburaškog orkestra Kruta Petar Preradović. Kao što smo rekli, njihov je voditelj i voditelj zapravo svih glazbenih programa, gospodin Ivan Benko. Predsjednik, još jednom ga pozdravljam, gospodin Đuro Bogovšan, a i mnogi drugi koji već godinama rade i doprinose da ovaj kut zaista pronosi ime grada i svoje ime diljem cijele Hrvatske, a usudio bi se reći Europe i svijeta jer su putovali širom svijeta. Pa ja, evo, molim da
kako bismo širili spoznaju o važnosti donošenja oslobađajuće presude hrvatskim generalima u Haagu, ali i promovirajući vrijednosti Domovinskog rata, doprinosa hrvatskih branitelja i generala Mladena Markača hrvatskoj slobodi. Likovni radovi daruju se gradovima i ustanovama koji posebno cijene njihov doprinos ili su i sami doprinosili hrvatske slobode. Nakon grada Đurđevca, Koprivničko-križevačke županije, udruge specijalne policije iz Domovinskog rata te javne ustanove Doma hrvatskih veterana u Lipiku, ove pomalo jubilarne pete godine, mi kao organizatori likovne radove namijenili smo općoj županijskoj bolnici Vukovar i bolnici hrvatskih veterana. Herojstvo i stradanja, osoblja i ranjenika iz Vukovarske bolnice je nemjerljivo, a značaj upravo ustanove Vukovarske bolnice prilikom agresije na Vukovar je sužen za herojstva koje su činili hrvatski branitelji, odupirujući se 3 mjeseca napadima nadmoćnog srpskog neprijatelja. Kako ova ustanova ove godine obilježava i 160 godina djelovanja svoje do osnutka, odluka nas kao organizatora projekta o mjestu darovanja likovnih radova bila je laka i neupitna. Ovim putem zahvaljujemo posebno ravnateljici Vukovarske bolnice, heroini Domovinskog rata, gospođi Vesni Bosanac, koja je prihvatila ovu donaciju, koju smo pozvali večeras ovdje, međutim, s obzirom da je za 2 dana obilježavanje sjećanja na žrtvu Vukovara, ona ima obaveza sve, javila se, sve lijepo pozdravlja, zahvaljuje i nada se evo našem susretu u Vukovaru prilikom predaje ovih radova. Kako su s nama ipak danas naši dragi gosti iz Vukovara, odnosno gost, a to je i zaslanik župana gospodina Bože Galića i njegov zamjenik dožupan gospodin Josip Dabro, ja molim da se vam sada obrati. Hvala lijepo, evo dobro večer svima, uvaženi načinice, potrebiti skupštine, predsjednici mjesta zajednice, profesore, dragi svećenici, poštovani predsjedniče uprave Hrvatskih šuma, dragi građanki i građani Đurđevca, ja vas prije svega želim pozdraviti u ime Vukovarsko-srijemske županije, u ime grada Vukovara, u ime našeg župana Bože Galića. I evo prije svega moram reći da se nisam nigdje tako lijepo i ugodno osjećao kao večeras ovdje u Đurđevcu. Nije ovaj mantra, to je stvarno istina i drago mi je kad vidim ove mlade koji idu i ove malo mlađe. Činim jedno jedinstvo u Podravini i nije samo Slavonija širokog i velikog srca, to je sigurno Podravina. I želim vam prije svega zahvaliti što mislite, što razmišljate o Vukovaru, što razmišljate o istočnoj Hrvatskoj. Prije 5 godina kolona sjećanja, koliko god je nosila spomen na žrtve koje se dogodilo u Vukovaru, mogu reći da je bila sretna. U koloni sjećanja prvu godinu bio je general Markač. Tad je u Vukovaru bio rekordan broj ljudi, preko 100.000. I opet je bilo jedinstvo koje dugo nije bilo kako u gradu Vukovaru, tako u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a tako i u Hrvatskoj. Bili smo svjedoci da je 1991. godine Hrvatska bila jedinstvena i bila je 2012. I vjerujem evo da vi sa vašim dobrim, veselim duhom, zajedno sa nama koji imamo veliko srce, ja koristim priliku da vas pozovem ne samo 17. i 18. u Vukovarsko-srijemsku županiju, tamo smo vrata uvijek otvorena, želim da budete kao u Đurđevcu, kao u Podravini i želim se zahvaliti da ove slike će svjedočiti vašoj dobroj namjeri i bit ćete opće prisutni u Vukovarskoj bolnici i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Još jednom, evo lijep pozdrav našega župana i nemojte samo župana dati idući godinu mjeru po toj problemu. Jednostavno ćemo reći hvala zaista svima koji su doprinesli da se
sve ovo podrži i organizira ovako kao što je bilo, a kak je bilo, baš smo tak zamislili. Međutim, približavajući se kraju ove svečanosti, svake godine, a ove godine naročito, sjetimo se i jednom drugog datuma, pomalo tragično. To je 18. studeni 1991. Dan je to kada su nakon 87 dana njegova potpuna razaranja pripadnici agresorske JNA i srpskih dragovoljaca, četnika i Srbije uz pomoć velike većine vukovarskih Srba okupirali hrvatski grad Vukovar i započeli svoj krvavi pir. U tom krvavom piru svoje živote izgubili su mnogi heroji, a ja ću si evo dati slobodu i ovdje podsjetiti na dvojicu. Jedan od njih je samo nekoliko sati prije svoje smrti, svjestan što ga čeka, francuskim izvjestiteljima rekao ovo: izgubio sam previše prijatelja, vidio previše ljudi kako plaću, previše patnje. Više su mi puta predložili da izađem iz Vukovara i vratim se kući, ali ja sam ostao. Izgubili smo. Znao sam da će biti teško, ali nisam mislio da će biti tako strašno. Osobito ne za civile. Ja sam kao dragovoljac došao u Vukovar jer mislio sam treba im pomoći. Zbog toga sam izabrao njihovu stranu. To je moj izbor u dobru i zlu. I na kraju na pitanje što za njega simbolizira Vukovar, samo je nadodao ponavljajući jednu riječ: klaonicu, klaonicu, klaonicu. Bio je to dakako Jean-Michel Nicollier, koji je kao 25-godišnji mladić bez ikakvog vojnog iskustva, vidjeći na televiziji patnje Hrvatske i Vukovaraca, kao dragovoljac došao braniti Vukovar. Ranjen je 9. studenog 1991. godine, te kao ranjenik iz Vukovarske bolnice odveden u hangar na svinjogorsku farmu na Ovčari i je nakon strašnih mučenja i pogubljen. Prema svjedočenju preživjelog u noći između 20. i 21. studenog, već polumrtvog od mučenja iz hangara ga izvukao Spasoje Petković i ubio metkom. Međutim, njegovo tijelo nije pronađeno u masovnoj grobnici na Ovčari, gdje su tijela iz masovne grobnice preko puta hangara premještana i odvezena u nepoznato, te se još uvijek ne zna gdje su njegovi posmrtni ostaci. Kako nam je govorio i pisao drugi heroj Vukovara na kojega želim podsjetiti, predoći će nam danas član gradskog kazališta i budući student Akademije dramskih umjetnosti, a sada maturant Đurđevačke gimnazije doktora Ivana Kranjčeva, David Islam. Pa ja ga molim sa svoj nastup. Dobar večer svima. Siniša Glavašević. Priča o gradu. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude? Dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša, dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranjiv i umoran, u vrućici, dok moje oči budu rasle pred mojim osobnim porazom. Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili
vlastitim radostima. Nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena. I sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo, svoju prošlost. Tražite svoje korijenje. Zatim svoju sadašnjost. A onda, ako vam ostane snage, uložite u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za njim ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama. Samo skriven. Da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Naravno, kao što je David rekao, bio je to legendarni urednik i izvjestitelj radio Vukovara, Siniša Glavašević, koji je, kao i Jean Michel iz podruma Vukovarske bolnice, odveden na Ovčaru i također nakon strašnih mučenja pogubljen na Đuparovima. Zašto sam izabrao baš njih? Mogao sam i druge. Blagu Zagrebu, recimo. No, izabrao sam njih jer prvi je bio Francuz, stranac, jedan od 481 stranog dragovoljca koji su branili Hrvatsku. Znači, nije mogao mrziti onu drugu stranu kako oni to žele ponekad prikazati. Nego je uvidio tko se bori za slobodu i pravdu i tko je žrtva, tko je napadnik i zbog toga se došao boriti. Dok drugi pak, Siniša, on nije bio vojnik. On se samo riječima i perom zalagao za istinu i slobodu. No krvnicima to nije smetalo. Naprotiv, upravo njih su dvojica, a prema svjedočenju jednog od samo nekoliko preživjeli sa ovih Ovčare, najviše mučeni i pogubljeni na najsvjedočiji način na Jukarovima. I uzet ću malo svojeg osobnog iskustva. Od mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja stjecajem okolnosti mnogo sam puta poslovno putao u Vukovar. Pri tome sam obišao sva legendarna mjesta obrane grada i stradanja. Trpinsku cestu, Vukovarsku bolnicu, Sajmište, Lužac, Garekronomet, Bolanjicu, Mitnicu, Memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata, Ovčaru. I što me se posebno dojmilo i kakav je moj osobni doživljaj? Prvi puta kad sam posjetio Ovčaru, prošao sam na mjesto masovne grobnice, posjetio žmarce po čitavom plijelu. Oni koji su bili na Ovčari znaju, a za one koji nisu, samo da kažem, tamo nema ničeg. Livada, mjesto čepresa za svakog pogrebljenog po jedan i spomen obilježen. Od kuda onda žmarac? To duše ubijenih još uvijek nemaju mira. Pate. Jer mnogi krvnici i dan danas slobodno šeću Vukovaru. Znamo da do danas nitko ozbiljnije nije odgovarao za ove zločine. I upravo zbog toga, zbog Jean Michela, zbog Siniše, zbog silovanih hrvatskih majki i kćeri, zbog bijelih križeva i nemirnih duša, upalimo svijeće. Odajmo počast žrtvi Vukovara, svim Vukovarcima i vukovarskim braniteljima. To je ovo teško vrijeme za njih, ali i za sve nas, te kako važno, jer borba za hrvatski Vukovar očito još traje. Hvala vam na pažnji, strpljenju i dobro nam došli i dobrodošli. Na kraju, da onako pomalo patetičan završetak je bio potreban upravo potaknut, znači, ovom donacijom koja će ići u Vukovar i koja će, vjerujem, trajno uljepšavati radne i stacionarne prostore onih koji borave i rade u Vukovarskoj bolnici i sjećati Vukovarce da tamo negdje netko u Podravi misli na njih, a znamo da je mislio i vrijeme Domovinskog rata, jer je nemali broj Podravaca branio Vukovar, a mislim i znamo da je i general Mladen Markač dao svoj potpis. Ja vas sada pozivam da nakon ove
svečanosti se zadržite, da se družite, da evocirate uspomene i da se okrijepite u skupu. Hvala vam lijepa. Hvala još jednom svima, sudionicima programa, gostima koji su nas počastili u Hrvatskoj i svima onima koji nas podržavaju i pomažu za ovu uspješnu programu.